Udruga veterana 7. gardijske brigade Puma i Kult radio donose Dnevnik jednog ratnika. Otkrivamo vam kako je izgledao ratni put 5. bojne, 1. A brigade Tigrovi i 7. gardijske brigade Puma. Dnevnik jednog ratnika. Dobro vam večer i dobro nam došli u današnju emisiju. U današnjoj emisiji gošće su nam pripadnice 7. gardijske brigade Puma, Terezija Pavlic, desetnik u mirovini i Božena Šimek Šuplika, nadporučnica u mirovini, a sve u povodu 8. marta, Dana žena. Međunarodni dan žena obilježava se 8. ožujka svake godine. Tog dana se slave ekonomska, politička i društvena dostignuća pripadnica ženskog spola. Prvi dan žena je obilježen 28. veljače 1909. u SAD-u deklaracijom koju je donijela Socijalistička partija Amerike. Na zapadnom svijetu se Međunarodni dan žena uglavnom prestao obilježavati 1930-ih, dijelom i zbog toga što ga se povezivalo s komunizmom. Majčin dan se kao blagdan u čast majki i majčinstva obilježava u tim zemljama svake druge nedjelje u svibnju. Međutim, 60. godina 20. stoljeća ponovno su ga počele slaviti feministice. Godine 1975. koja je proglašena Međunarodnom godinom žena, UN su službeno počeli obilježavati Međunarodni dan žena. Danas mnoge organizacije u svijetu obilježavaju upravo taj dan, a neki se nastoje izboriti da postane državnim praznikom u kojima to još uvijek nije. U nastavku emisije naše današnje gošće, pripadnice 7. gardijske brigade Puma, govore o ženama u vrijeme Domovinskog rata te o sebi i odluci da se pridruže u oslobađanju domovine. S njima priča naša Marina, pa poslušajte. Dobro večer, želim gospođi Boženi, dobro večer. Dobro večer. I s nama je gospođa Terezija i vama dobro večer. Dobro večer. Evo, prilika je zapravo da u našoj emisiji konačno, nakon godinu i više emitiranja, ugostimo žene, a povod je zapravo 8. mart. Žene su također sudjelovale u Domovinskom ratu. Pa evo, ja ne znam koja će od vas prva ili ćete zajedno, ali evo, oba dve ste sudjelovale, znači kao pripadnice 7. gardijske brigade Puma. Ja bih rekla zdravstveni djelatnici, ali evo, gospođa Terezija će me vjerojatno ispraviti, jer to je, kako je sama rekla, veoma opširan pojam. Obično žene uvijek vežemo nekako na te zdravstvene zapravo ustanove, međutim žene su sudjelovali i više od toga, zato ste vi rekli da je to opći pojam. Što je zapravo sve bio vaš zadatak i kako ste zapravo došli u 7. gardijsku brigadu? Zadatak je bio prvo da smo bili vojnici, a onda smo bili zdravstveni djelatnici. Malo nam objasnite što to sada znači. Znači da smo potpisali ugovor kao djelatna vojna osoba gdje smo bili sudionici Domovinskog rata kao zdravstveni djelatnici, pomaganjem bolesnim, povrijeđenim, ranjenih i ostalo. Ostali zadaci evo, koje ste dobivali kada nije bilo bolesnih i ranjenih, što ste zapravo radili i što je zapravo bio jedan vaš dan? Malo teško zapravo reći jer se to veže na mnogo dana, ali evo, što je sve bilo vaš zadatak? Pa jedna vrsta logistike, jedna vrsta zdravstvene u stvari njege i jedna vrsta... Što je recimo, vi ste oba dvije bile znači na terenima, kud su išli dečki, vi ste išli s njima. A gledajte, to je bila priprema u stvari. Mi kad smo došli s terena bila je završavanje zadaće, upisivanje povrijeđenih, bolesnih, ranjenih već kojega smo zbrinjavali, plus ostala priprema u slučaju uzbune i svega da je pripremljeno sve kompletno za daljnje zadaću. Ne. Tako da je naši 24 sata bilo uz pripremu i uz rad. Ne? Psihičko-fizički. Kad ste zapravo se odlučili krenuti, kada ste se prijavili? Prijavila sam se 93. nakon obilaska ranjenih u KBC Dubravi i KBC Rebro. Prije toga vjerujem da ste bili zdravstveni djelatnik. KBC Rebro. Gospođa Božena, evo, vi ste Varaždinka, medicinska sestra, sami ste rekli, javili ste se. Pa ja sam se zapravo javila kad se osnovala 7. gardijska brigada i to je na neki način bil nekakav normalan slijed događanja u mom životu. Naime, kad radite ko instrumentarka u operacijnoj sali, ja sam radila godinama u Varaždinskoj bolnici i kad uzmete u obzir da je primarno zbrinjavanje zapravo najvažnije i da se znalo često desiti
da su povrede bile nešto ipak malo opsežnije upravo zbog neadekvatnog zbrinjavanja ili nepravovremenog zbrinjavanja, jer je ipak zdravstvenih djelatnika na terenu bilo relativno malo. Kad se osnovala 7. gardijska, naprosto sam odlučila otići. Ta odluka nije bila teška iz jednog razloga, a taj je da jedan dobar dio mojih kolega s kirurgije već tada otišao, odnosno neki su otišli 21. neki 92. i zapravo sam ja došla u poznatu sredinu. Ja sam došla među svoje i onda kad dođete u 7. gardijsku, u brigadu koja je zapravo imala već većinu prekaljenih boraca, vrlo brzo shvatite da ste došli među svoje, vezano za zdravstvenu struku, ali među svoje branitelje, kolege, braću na neki način. Evo, gospodin Kalec, tajnik udruge, moram to evo spomenuti, često zapravo na kraju bilo kakvih događanja spominje i vas žene u 7. gardijskoj brigadi Puma. Ja mislim da je to hvale vrijedno jer doprinijeli ste potpuno identično kao i svi ostali koji su evo držali pušku. Vi ste možda i držali pušku, kao što ste rekli, bili ste vojnik, ali u svakom slučaju nije zanemariv doprinos žena u Domovinskom ratu. Doprinos žena u Domovinskom ratu jest velik, bez obzira na ono što ja znam često spomenuti kad me pitaju, da je količina, broj žena zapravo bio na razini statističke pogreške. Naime, u Domovinskom ratu u postrojbama je sudjelovalo 23.000 žena. U odnosu na broj ostalih branitelja, to je definitivno na margini, međutim su žene iznijele jedan drugi dio tereta, dakle onog jednog toplog domaćinskog, pogotovo mi zdravstveni djelatnici koji smo imali tu privilegiju i čast na neki način, kad je već neko bio ranjen, pomoći mu u tim situacijama. I moram priznati da je sanitet 7. gardijske brigade, dakle Varaždinske brigade, bio jedan od najorganiziranijih, ako ne i najorganiziraniji. Ne bih htjela da me neko drugi ne mantira, pa nastojim biti što mekša u toj cijeloj priči. Međutim, mi smo bili strašno dobro organizirani i od saniteta na samom terenu, od saniteta u bazi, od nabave lijekova koji smo većinom i naravno zabavnog materijala koji smo većinom dobivali iz donacija, sve je sjajno funkcioniralo. Na terenu, što bi recimo izdvojili kao, vi gospođo Terezija, što bi izdvojili kao nekakav teži zadatak? Koji je zapravo operacija te 7. gardijske brigade? Puno smo ih zapravo i akcija i operacije do sada našim slušateljima predstavili. Što bi zapravo izdvojili iz svojeg vlastitog iskustva, što mi je ostalo nekako možda u najjačem sjećanju, da li pozitivnom ili negativnom? Pa prema Kninu i ulazak u Knin. To je posebno. Ste tamo. Ako može, evo u par rečenica, možda neke vaše impresije. Pa prije Knina imali smo i kolegu sam izgubila i bilo je mrtvi, bilo je ranjenih, bilo je puno posla, bilo je nespavanje. Ulazak u Knin sa dečkima gdje je njihova podrška bila s nama ideš i tak, to je posebno nešto. Ja sam rekla to se ne zaboravlja, to je hvala njima. I sami Knin i dolazak delegacije u 10 sati, to je nešto posebno. Ne? Vjerujem da i svake godine jedino ovo iza, ali... Da. Kod vas, gospođo Božena? Pa, Božena, da, slobodno i Boba, to je čak to poznatija sam pod Boba. Sestra Boba, pa onda, eto, tak i još nekad na kirurgiji tak to izgledalo. Naime, ja sam... iz zdravstva, dakle iz zdravstvene struke, početkom 1994. Prebačena u PD. Dakle, to je politička djelatnost ili nekad je bila informativno politička djelatnost ili danas se to zove časnik za informiranje. Dakle, ja sam bila, pitali su me da li bi prešla, dakle takva je situacija bila, ja sam pristala. I ja u tom dijelu više nisam sudjelovala kao zdravstveni djelatnik, ali samo na papiru nisam, jer sam ja, evo, Tereza i ja smo čitavo vrijeme Bosne zapravo proveli zajedno. Doduše, ona je u to vrijeme bila na prvoj crti, ja više nisam. Međutim, sam ulazak u Knin
je nešto o čemu bi ja mogla pričati danima ili vrlo ukratko. Morate imati sreće, ja bih rekla sreće više nego pameti, da se u jednom trenutku nađete u pravo vrijeme na pravom mjestu, ali to je stvarno stvar sreće. Na mom mjestu se mogla naći bilo koja moja kolegica. Naime, ja sam imala sreću sa zapovjednikom brigade u autu ući prva u Knin. I jako se ponosim tom činjenicom i jako se ponosim činjenicom da smo se popili na tu tvrđavu i da su zapravo prve i jedine fotografije skidanja srpske zastave s jarbola na Kninskoj tvrđavi, one koje sam ja napravila. Hvala gospođi Boženi i gospođi Terezi. U nastavku emisije idemo malo zasvirati. Uvijek sam želio biti heroj, ne kao James Bond, prokleti tajni agent. Želio sam biti heroj ulice, bar jedan dan, djevojku bar jedan sat. Uvijek sam sanjao da je neko drugo vrijeme, ja bi bio Romeo, a ti Juliet. Uvijek sam sanjao da sam ja heroj koji će promijeniti čitavi svijet. Prisiljen da razmišljam, ja shvatio sam sve. Nisam rođen da budem heroj, ne, ne, ne. Sam želio biti heroj, ne kao James Bond, prokleti tajni agent. Želio sam biti heroj ulice, bar jedan dan, bar jedan sat. Da je neko drugo vrijeme,
Ja bi bio Romeo, a ti Juliet. Ja bi bio Romeo, a ti Juliet. Dnevnik jednog ratnika. Vraćamo se ponovno u emisiju Dnevnik jednog ratnika. U današnjoj emisiji gošće su nam pripadnice 7. gardijske brigade Puma, Terezija Pavlic, desetnik u mirovini, i Božena Šimek Šuplika, nadporučnica u mirovini. U prvom dijelu emisije završili smo sa oslobađanjem Knina, no tu rat u vojsci za naše dvije gošće ne prestaje. Što je zapravo s ostatkom? Ljudi u Hrvatskoj zapravo zatvaraju priču sa Kninom, međutim za 7. tu nije kraj, ide se još i dalje. Tako je. Pretpostavljam To da je se početak. gospođa Terezija... To je bila sredina i onda smo išli dalje. I onda smo išli jako kratko bili doma i krenuli smo dalje. A za dalje... Evo, ako može ukratko, mi, evo, doduše u emisijama nismo, mi smo sad tek na skoku 1, znači prethodi Kninu. Ako može, evo, samo ukratko, koje su to bile akcije u kojima ste vi, ili operacije u kojima ste sudjelovali? Pa Mlinište, Grahovo, Jajce, Mrkonjić Grad i Šipovo. Koje godine ste se vratili doma? Za stalno? 10. mjesec 95. Eto, za naše slušatelje nije onda bio kraj. U jednom sanitetu, recimo, u kojem ste vi radili svo to razdoblje, koliko je zapravo bilo osoblja? Kolegu sam izgubila, nas 2 smo bili. Poslije toga su došli nam par mobilizirani, ali jako kratko, tako da smo njih pozadini držali, nisu išli s nama. Koliko je zapravo, recimo, ljudi koji su radili u sanitetu pokrivalo vojnika? Prve pješačku bojnu sam ja pokrivala. Jedini ste bili? Jedina sam bila, jer bili još jedan kolega koji je pred Kninom poginuo, ne? Poslije toga je bilo mobilizirani, bili su kolege koji su bili mi sa drugoj bojnoj, kolege u zapovjedništvu, gdje sam im onda izvlačila ranjenike i oni su prihvaćali. Kako ste zapravo onda u to vrijeme kad ste sami bili, trebalo je zapravo... Organizacija, dogovor sa svim kolegama i načelnikom saniteta. Spomenuli ste vi, gospođo Boba, zapravo da je to jedan jako dobro organizirani sustav koji evo i dan danas pamtite i ljudi koji evo mogu vidjeti da je zapravo 7. gardijska brigada Puma bila izuzetno dobro organizirana i sve je bilo zapravo jako dobro posloženo. Pa, pođimo od toga da je vojni sustav podrazumijeva dobru organizaciju, dakle red, rad i disciplina. I to je ono što je u našoj brigadi bilo vidljivo na svakom koraku. Vi niste imali, naime, vojska, časnici, dočasnici, nisu imali nijedan jedini trenutak zapravo slobodnog vremena u onom smislu da ima besposlen mozak i besposlene ruke. Uvijek se radilo, uvijek se provodila obuka. Dakle, mi smo čitavo vrijeme, kad smo bili na terenu, bili smo na terenu od 6. mjeseca 90, dakle u kontinuitetu. Bila je akcija prije toga gdje se ostalo jedno 15 dana, ali dakle u kontinuitetu smo mi bili od 6.6.93. dakle do 10. mjeseca 95. 7. gardijska je bila u kontinuitetu na terenu. Išlo se doma na po par dana čisto da se vide familije, da se ljudi uvjere da smo svi živi i više manje zdravi. Čitavo to vrijeme nisu išle akcije. Dakle, akcija ide 3, 4, 5 dana. Svo ostalo vrijeme mi smo zapravo imali obuku. Trčalo se, vježbalo se, planirala se taktika, vježbe su bile, sve se to radilo, dakle, u hodu, tijekom samog rata, jer kad vam neko veli rati, onda ispadne da se samo ratuje. Ne. 7. brigada je zapravo izrasla i postala takva upravo temeljem te obuke koja se provodila na terenu, jer se gledalo da po onoj staroj američkoj krv, suze i znoj, što više krvi, suze i znoja potrošite i iscijedite na obuci, to je veća vjerojatnost da ćete ostati živi na terenu u vrijeme akcije. To se zapravo, ja se sad vraćam što ste rekli na 93. Ako se ne varam, u to vrijeme je zapravo 7. gardijska brigada Puma pokrivala Karlovačko bojište. U to vrijeme se zapravo nije smjelo zbog nekih pregovora i
ratovati, ako možemo tako reći, čuvali su se ti položaj i naši sugovornici koji su zapravo prikazali našim slušateljima to razdoblje, također su to rekli da zapravo nije bilo, koliko se god nije ratovalo, ali bilo se uvijek spremno i uvijek se zapravo vježbalo. Bilo je i djelovanje. Bilo je nešto, bilo je nešto djelovanja, ali to je bilo u nekakvim manjim količinama, koliko se, evo, za taj period na tom bojištu... Da, jer jedan dio postrojbe je bio, 7. gardijske je bio na Karlovačkom ratištu. To je bilo vrijeme primirja i mi kad smo došli u Biograd, dakle taj prvi teren, odnosno baza je bila Biograd, pa se onda prema Zadarskom zaližu smo se širili i stvarali si manje baze, odnosno zapovjedništva i isturena zapovjedna mjesta. Taj dio postrojbe se u trenutku kad su primirja završila isto priključio nama, dakle ovi iz Karlovca, prva bojna u tom trenutku se priključila nama u Biogradu, odnosno iza toga u Bosni. Kad mi pričamo o primirjima, da, primirje jest bilo, međutim, konkretno u Biogradu, oni su nas lupali svako večer u 6 sati, to je bilo sasvim normalno da oko večere par granata padne na Biograd. Dakle, toliko o primirjima i o, dakle, savršenom miru. Savršenog mira nikad nije bilo, ali smo, usprkos toga smo se stvarno trudili svaki trenutak provesti na obuci. Kako je bilo, evo, obično su rotirali, kao što ste rekli, bilo je to par dana, nikad se nije znalo da li se ide doma na 1 dan, na 5 dana, nikad nije zapravo bilo više. Može li se reći onako po domaće, ekipa se zapravo nije mijenjala svo to vrijeme? I nije, ne. Zapravo ne, čak i ti dijelovi kad su ljudi po dijelovima otišli doma, eventualno kad su se vratili pa je bilo malo prepričavanje kako izgleda život izvan geta. Ja vrlo često znam reći da smo mi zapravo, 7. gardijska pogotovo, mi smo živjeli u getu. Vi zapravo nemate nekakav kontakt sa vanjskim stanovništvom na dnevnoj razini naravno. Ali vi zapravo živite u jednoj relativno zatvorenoj sredini koja je vrlo homogena. I onaj dio koji je meni vrlo interesantan, doslovce vam ta ekipa, a mi sad ne pričamo o 2-3 čovjeka, o 10 ljudi, o 50 ljudi, kad gledamo, čitava 7. gardijska brigada je zapravo bila obitelj. Jest da je tu bilo i trzavica, koji u svakoj obitelji, ali generalno gledano mi smo stvarno bili obitelj i sad ću spomenuti, pa makar ovo izrezali u jednom momentu. Ja sam došla doma na 3 dana, ali se ispostavilo da se još nešto mora obaviti, pa se to produžilo na 5 dana. I kad su mene zvali, čisto da me obavijeste, da me pitaju nešto, ja sam kraj svoje rođene matere na telefonu osobu koja me je zvala pitala kad idemo doma. To je strašno. To je strašan, to je strašan osjećaj za, recimo, moju majku, koja inače se teško nosila sa tim, ali da, mi smo bili obitelj. Što je danas, kao i sami ste zapravo rekli, ja sam vas pitala na početku, zapravo prije snimanja same emisije, kako vas zapravo nazvati, pripadnice, vojnikinje? U ono vrijeme zapravo sve se to svodilo, sad kad je evo i 8. marta u blizini, sve se svodilo zapravo na muški dio toga svega skupa. Kako zapravo ste i funkcionirale kao vojnik ili kao vojnikinja, kao medicinsko osoblje? Evo, vi ste bili i natporučnica, sada ste zapravo natporučnica u mirovine. Kako su vas onda zvali? Pa zapravo su me zvali gospođo natporučnik. Opet se vraćamo na muški rod. Da, i to sam sad nema dugo spominjala. Naime, još kad smo radili okrugli stol, onda mi je gost bio jedan psihijatar varaždinski, dr. Horvat. S obzirom da je tema bila žene sjeverozapadne Hrvatske u Domovinskom ratu, on je rekao, veli, ali vi nemate ministarstvo branitelja i braniteljice, nego ministarstvo branitelja. Kako reći vojnik i vojnikinja? Danas je to normalno. Do 2002. ili 2003. do 2003. Je situacija bila nešto drugačija. Naime, onda se stvarno, tad nije postojal ženski rod u nazivima činova i u bilo kakvom obraćanju. Od 2003. se to promijenilo, dakle malo su se posložili. Ali ja i danas sebe
ne doživljavam u tom kontekstu niko muško, niko žensko. Mi smo naprosto bili ekipa branitelja. Mogli su biti i sve braniteljice. To je bilo potpuno meni osobno. Mislim da Tereza ima jedno malo drugačije iskustvo oko toga, ali ja s tim nikad nisam imala problem. Ja sam se naime u sustavu uvijek jako dobro osjećala. Točnije, znam reći, ja taj sustav naprosto nosim u sebi. I kad sam 2006. odlazila u mirovinu, a odlazila sam u punu mirovinu, dakle nakon 35 godina radnog staža, zapravo bi mi bilo drago da se mi dalje ostale, sam se osjećala sposobno, međutim uvjeti su bili takvi kakvi su bili, pa je bilo bolje otići. U nastavku emisije idemo još malo zasvirati. Ima jedan svijet gdje živjet bih htjela. Ima jedan svijet gdje riječi su djela. U tom svijetu živi čovjek od soli, sjajem sunca rođen, kamen kojeg volim. Iz njega čujem glas bez riječi, čutim snagu golog tijela. Ja slaba, svakodnevna, kroz igru riječi, sve bih htjela. Voliš me nježno, znam, to si ti. Tako mi trebaš, trebaš mi ti. U jednom trenu sve bih htjela, kroz igru riječi, a riječi su djela. Oprosti, volim te, vrati me. U jednom trenu sve bih htjela, kroz igru riječi, a riječi su djela. Oprosti, volim te, vrati me svijetu moj. Dnevnik jednog ratnika. Vraćamo se ponovno u emisiji, a nakon glazbe gospođa Božena reći će nam nešto više o tome koliko je žena bilo pripadnica 7. gardijske brigade Puma. S obzirom da evo dobro baratate brojkama, rekli ste bilo je oko 500.000 branitelja, od toga 23.000 žena. Kroz 7. gardijsku brigadu prošlo je 4.500 ljudi. Koliko je evo bilo žena? 80, točnije 80-ak, naime točna brojka je 74, međutim mi imamo i nekoliko žena koji su došle, odradile, nisu do kraja odradile selekcijsku obuku, ali su bile s nama na terenu, pa ja i njih isto rado pribrajam, dakle toj brojci od 74, dakle nas je bilo oko 80-ak i dan danas se sve znamo, mada se rijetko viđamo. Da li je to bilo sve medicinsko, to je zdravstveno osoblje, ili su neke žene obavljale neke druge zadaće, pozicije, znači u 7. Pa, od 92. godine zapravo došla zapovjed da žene ne nose oružje, odnosno da ne nose duge cijevi. To je vjerojatno bilo potaknuto pogibijom nekih žena i tako dalje, pa je jedan veći dio žena, dakle, radio u logistici. Raditi u logistici i opet raditi s muškarcima za neko ko nije na to nešto specijalno navikao je zapravo stresan posao, pogotovo zato jer se u tim trenucima trebalo strašno brzo, promptno reagirati i to su žene strašno dobro obavljale. Dakle, taj logistički dio, kuhari, kuharice, odnosno kuharice kad pričamo sad o ženama, imali smo ih isto dosta i krasne su, stvarno su krasne djevojke bile.
Imali smo nešto dočasnica koje su radile baš direktno u postrojbama, čak mislim da jedna u međuvremenu postala zapovjednik voda. Dakle, zapravo smo radile sve što je trebalo. Naime, postoji podjela posla. Vi imate po sistematizaciji određene stvari koje morate odraditi, ali istina je to da se uskakalo, jedni drugima smo uskakali. Ako je hitno trebalo napisati dopis, a tog nekog nije bilo, naravno da je uskočio neko drugi. Dakle, mi smo uskakali jedni drugima gdje god smo mogli. Nije se vodilo ono, svako radi svoje, jer trend zapravo nosi i iziskuje, da. Da, i jednu vrstu izazova. Ne znam da li smo nešto zaboravili reći što je možda vama bitno poručiti našim slušateljima. Ja bi nešto poručila slušateljima, naime, cijenite žene koje su prošle Domovinski rat, nemojte ih zaboravljati. Ne zato jer mi moramo, jer se o nama mora pričati, ali nije lijepo da se o nama baš uopće, da nas i ne spominje. To se sad referiram na našeg tajnika Igora Tkalica koji uvijek nas stvarno stavlja maltene u prve borbene redove kad su takve stvari u pitanju i hvala mu na tome. Evo, ja moram zapravo priznati da mi je bilo ugodno razgovarati konačno u udruzi sa ženama. Gospođo Bobo, ja bih vas još samo za kraj sad sam se i sjetila. Spomenuli ste jedan projekt pisanja knjige Žene sjeverozapadne Hrvatske u Domovinskom ratu, pa evo, od kad taj projekt traje, da li će biti gotov, kakav je zapravo odaziv žena? Mi smo naime projekt počeli krajem 1993. godine, naime tad je odlučeno da taj projekt krene, da ga probamo realizirati. Mi u sjeverozapadnoj Hrvatskoj imamo 480 žena registriranih u Ministarstvu obrane koje su, dakle, na neki način sudjelovale u Domovinskom ratu. I ono što je zapravo problematično na neki način da bi se knjiga realizirala je činjenica da su se žene povukle i da imaju svoja krasna sjećanja, neka naravno i nekrasna, ali zapravo kad s odmakom gledate, vreme je prošlo, ostali smo živi, više manje zdravi i životom ne toliko okrnjeni, one su se okrenule obiteljima. I vrlo malo njih se odazvalo na poziv da sudjeluju u realizaciji knjige, jer naime knjiga se trebala sastojati, odnosno treba se sastojati, jer ja sam sigurna da ćemo mi jednog dana taj projekt završiti, od nekakvih 40-ak, 50-ak priča. I to priča pozitivnih, krasnih, onih u kojima bi one ispričale najljepša događanja tijekom Domovinskog rata, dakle ono doba zajedništva, dobre volje, pozitivne energije, obiteljskog druženja na neki način. Ja stalno govorim da smo mi zapravo bili obitelj. Međutim, malo mi je odjek slabašan i tu sam zapravo malo tužna, da ne velim razočarana, ali samo da nađem malo više vremena, ja ću to završiti na kraju. Mi žene kao žene se nismo spominjale žene u Domovinskom ratu do 2000 neke. Mi smo bili skupa sa dečkima. Mi smo se žene. To je lijep pojam, žena. Da, osjećala smo se kao žena uz dečke, ovo, ono, sve lijepo i krasno, ali žena kao žena u Domovinskom ratu tek 2000 se spominje. Ako hoćete sad, shvatit ćete što hoću reći. Žena kao žena. Hvala vam puno. Hvala vam. I bilo je to sve u današnjoj emisiji Dnevnik jednog ratnika. S nama su danas bile pripadnice 7. gardijske brigade Puma, Terezija Pavlic, desetnik u mirovini, i Božena Šimek-Šuplika, nadporučnica u mirovini. Do sljedeće nedjelje, lijep pozdrav svima. Slušali ste Dnevnik jednog ratnika. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.